Poštovani kolega Pavliček, izvolite. Poštovani, ovoj partio iz dva dijela uskoro ćeš biti cijela, baš je zgodno vidjeti kako se bivše kolege do 90-ih, sada dva krila u različitim strankama svađaju. Do 90-te velika većina isto razmišljala. Poštovani, Hrvatska je od svog osamostaljenja sportska velesila. Gotovo da nema sporta gdje nismo osvajali brončane, srebrne i zlatne medalje, kako na europskim, tako i na svjetskim prvenstvima, tako i na olimpijskim igrama. I upravo su hrvatski sportaši najveći promotori hrvatske države i najveći veleposlanici hrvatske države jer upravo zahvaljujući njima velik dio običnog svijeta diljem kugle zemaljske zna za Hrvatsku. Ne zahvaljujući diplomaciji, ne zahvaljujući našim diplomatima koji su za to plaćeni, nego upravo zahvaljujući sportašima. I kada uzmemo u kontekst da Hrvatska ima svega 3,8 milijuna stanovnika, onda još više dolazi do izražaja značaj tih sportskih uspjeha. Tako je i ovih dana. I kada bi se mjerio indeks sreće hrvatskog naroda, onda bi on sigurno bio najviši upravo u razdoblju kada hrvatski sportaši osvajaju svjetska ili europska prvenstva. Ovim putem želim čestitati hrvatskim vaterpolistima koji nažalost nisu zaslužili ono što su trebali zaslužiti kada su došli ovdje u Hrvatsku. Nisu zaslužili doček koji doliči svjetskim prvacima. Kome? Zahvaljujući ekipi iz Možemo. Ja bih rekao bolje ne možemo. Ekipa odnosno A nacionalna skupina koja jednostavno ne osjeća bilo hrvatskog naroda, koja je u stanju organizirati prosvjede bez jedne hrvatske zastave, koja je u stanju paliti trljanske kresove povodom takozvanog oslobođenja Zagreba kada je nekoliko desetaka tisuća Zagrepčana poubijano u nekoliko dana bez ikakvog suda, ali ekipa koja nije bila u stanju organizirati veličanstven doček za naše vaterpoliste. I to samo pokazuje o kakvoj se u biti A nacionalnoj skupini i ekipi radi. Ovim putem bih htio još jednu temu otvoriti, a to je tema poljoprivrede. U ponedjeljak je bio veliki prosvjed poljoprivrednika na sjeveru Hrvatske. Nezadovoljni politikama Ministarstva poljoprivrede, nezadovoljni politikama EU prema poljoprivredi i poljoprivrednoj djelatnosti. Već tjednima prosvjeduju poljoprivrednici u Njemačkoj zbog ukidanja subvencija, zbog stranih proizvoda koji dolaze iz trećih zemalja na područje EU. Prosvjeduju poljoprivrednici u Poljskoj, u Francuskoj, u Belgiji, a evo od ponedjeljka ponovno i u Hrvatskoj, kako na sjeveru Hrvatske tako i u Đakovštini. Nezadovoljni s nekoliko stvari, sa brojnom administracijom koja ih koči u svakodnevnom radu, sa sramotnim raspodjelom državnog poljoprivrednog zemljišta koji se dijeli po onome tko bliže vatri taj će zemljište dobiti, odnosno tko bliže vladajućoj političkoj opciji taj će zemljište dobiti. Sa najvećim problemom, a to je da svoje proizvode ne mogu plasirati na hrvatsko tržište jer se uvoze proizvodi iz trećih zemalja. Pa jedno Međimurje proizvodi krumpira za gotovo cijelu Hrvatsku, a mi kada odemo u trgovine ne možemo naći gotovo domaći krumpir. On dolazi iz Egipta, sa Cipra, ali nema ga iz Hrvatske jer se pogoduje trgovačkim lobijima. Jedan poljoprivrednik za kilogram pšenice koju proda može kupiti, znate što? Pola banane. Ne pola kile banane, pola banane. Koji su to poremećaji na tržištu? Broj poljoprivrednika je u konstantnom padu. To pokazuje Državni zavod za statistiku koji kaže da je trenutno 18.319 uposlenih osiguranika u poljoprivredi, što vam je za 1,2% manje nego prošle godine. Razlog tome je i katastrofalna borba protiv afričke svinjske kuge. Ali još više ih tišti to da uvozimo proizvode sumnjive kvalitete, a naše proizvode ne mogu naši poljoprivrednici plasirati. I onda imate apsurdnu situaciju, pa se pitam šta radi taj naš Državni zavod za statistiku. Imamo jedan naš poznati trgovački lanac koji ima jedan poznati slogan s hrvatskih polja, proizvodi se, znači različiti proizvodi, a gle čuda, ono piše zemlja podrijetla Austrija.
a sa hrvatskih polja. Pa ne znam otkad hrvatska polja sežu do Austrije. Gdje je Državni inspektorat da reagira na ove anomalije na tržištu? Hvala kolega Pavliček. Hvala vam.